Ja se zovem Miljo Miljic. Ja rodom sam okolina Tuzle. Izbjegli smo 1992. godine. Zajedno sa porodicom Miljic Milica supruga, sin Miljic Milutin i ćerka Miljic Stanislava. Vrlo je teško objasniti ljudima koji, pogotovo ovdje, koji nisu to osjetili. Vrlo je teško da mu objasniš kako je biti izbjeglica. Ja sam ljudima pričao, ja nisam vjerovao, na primjer, ne bih vjerovao prije 20-30 godina da čovjek može svoje imanje i svoje bogatstvo da izgubi za par minuta, za minut, da bježi iz svoje kuće, da nije u stanju ni da uzme osnovne dokumente ili gardarobu. Bilo je ljudi koji su bježali bosi, čak nisu ni onaj patike moglo upućiti, papučama i bosi. Ljudi su, na primjer, ručali, onoga trena napusti ručak i bježi kroz prozor da napusti. Bilo je malo, kad smo mi tražili, teško je bilo naći stan, mi smo tražili, je li teško, narod izdaje te kuće i boji se i ovo ono za izbjeglice. I na kraju žena se pojavila zato što moja supruga znala njeznu mamu i ona je nas primila, inače ne bi ona primila nikoga, već je primila nas zato što zna kakvi smo. I što smo i ovako nekada dođemo da pomognemo nešto i uradimo, pa nas je ona na kraju primila. Pa kako živimo? Vrlo teško živimo. Mi inače radimo, imamo dvoje djece, mi živimo od privatno, što nas neko zove, mi radimo na dnevnicu. Mi održavamo gore, imamo jedno, tri, četiri vikendice koje održavamo od proljeća do jeseni kasno. Žena čisti kuće, ja održavam to dvorište, kopam. Kad me neko zovne na dnevnicu, ja idem. Ako me ne zovne, nemam posla, onda čekam da me ko zovne. Vrlo teško od ove države da nešto mogu da očekam, jer je teška situacija. A u Srbiji ima puno izbjeglica, ima teških situacija, treba se razumjeti. Ima ljudi koji nemaju isto koji mi, su vrlo u teškoj situaciji, treba razumjeti. Koliko ja jučer saznao da negdje ima sad trenutno registrovane izbjeglice oko 70-80 hiljada izbjeglica. Jedino da mi je da ostvarim tu perspektivu da mi djeca počnu da rade, da završe školu, da počnu da rade, da imaju neku oni svoju perspektivu. A za nas dvoje šta bude, bude sao, ja ne znam koje imam rješenje. O povratku nisam razmišljao, jer mi smo dosta to preživjeli u to, kako se zove, 92. godine. Vi to dobro znate kako izgleda taj povratak. Broj jedan, kad bi se ja povratio, moja djeca tamo ne mogu dobiti zaposlenja, nismo mi bezbjedni. Još ta situacija za povratak, kako ja vidim, nije. Ja želim za Tuzlom, to je Tuzla jedan lijep grad, industrijska zona. Ja sam tu, on se rodio, sproveo djetinjstvo u svom selu. Radio čitavo vrijeme u Tuzli. Grad je koji je meni najsimpatičniji, uvijek će me vući za Tuzlu. I danas dan me vuče i sanjam o Tuzli, svom rodnom kraju. Normalno da se vuče svoj kraj.